Dobro večer. Dugo nismo imali gradsko vijeće u Osijeku. 13. veljače istječe rok do kojeg se gradsko vijeće mora održati ako ne želimo prijevremene izbore. Danas je otišao poziv vijećnicima za 12. veljače i danas je bio praktički zadnji dan, eventualno sutra se još možda moglo, pa za 13. ali dakle za predzadnji dan roka da izbjegnemo nove izbore u Osijeku. Nismo ni znali da nešto miriši na krizu parlamentarne vlasti osječke. Je li samo miriši ili je uistinu kriza? Ovdje sa mnom je najmjerodavniji za te teme Anto Đapić, predsjednik gradskog vijeća Osijeka. Gospod Đapić, dobro večer. Dobro večer, lijep pozdrav vama i našem gledateljstvu koje nas gleda sad. Kako da ste toliko odgađali s pozivom na sjednicu, nije moguće da u Osijeku nema problema koje treba raspraviti gradski parlament? Nije bilo nikakvih odgađanja. Dakle, svako sazivanje sjednice gradskog vijeća je u koordinaciji sa gradonačelnikom kako bismo imali interesantne i dostatne točke da sjednicu sazovemo, jer treba uskladiti i dolazak i vijećnika, dakle prije svega mislim vladajući vijećnika, jer oni moraju osigurati kvorum, dakle nas ima 19, dakle mi moramo uskladiti kada svih tih 19 vijećnika zbog drugih obaveza mogu nazoći sjednici, a isto tako poštivati zakonske odredbe, naše statutarne, poslovničke, i ništa to nije neobičajeno, zato što mi smo imali sjednicu sredinom 11. mjeseca, onda je bila svečana sjednica koja se ne računa kao ova prava, da se tako izrazim, ovu radnu. U tome su došli božićni i novogodišnji blagdani koji su se duljili, pa izbori i tako dalje. Dakle, nije se ništa dogodilo. Bilo je posljednjih dana duša nekih konzultacija na kojima sam ja inzistirao iz razloga što je, evo, još malo pa će biti 2 godine naše vlasti, dakle u 6. mjesecu. Dakle, sljedeća sjednica će biti praktički na 2-godišnjicu. Treba izmeriti prolazno vrijeme. Treba izmeriti prolazno vrijeme, treba malo pretrest odnose, jer dakle, kada se javnost, mediji, kada prenose rad gradske uprave, ona se u pravilu svodi na rad gradonačelnika i izvršne vlasti, pročelnika i tako dalje. Međutim, oporbeni dani su dani gradskog vijeća. Dakle, kada se ima sjednica gradskog vijeća, tada to su vrijeme kada oporba koristi svoje prilike da kritikama, prijedlozima, primjedbama ili kako ih hoćemo nazvati, juriša, što je legitimno pravo, juriša na vlast, pa i provokacijama, i potrebno je se na to pripremiti. Dakle, ja sam želio malo o tome raspraviti na našoj koalicijskom sastanku, jer ovo posljednjih ovih godinu i pol dana uglavnom sam ja nosio taj teret borbe sa opozicijom. Dakle, nisam bio jedini, ali uglavnom, dakle, ja imam dužnost držati red u vijećnici, odupira se žestokim napadima, a događalo se i prečesto, po mom mišljenju, da sam ja biti bio taj koji sam i vodio najveću polemiku sa opozicijom, što je rezultiralo s tim da sam ja u pravilu najžešće i na udaru gradonačelnika. Jako praktički. Dobro, to je milje u kojem dobro plivate. Je to, ali sve je to u redu dok je to u granicama minimalnog fair playa. Međutim, kako u ovom našem gradu su vrlo specifični odnosi oko svega, to znamo nas obojica, kakav je ovo grad u političkom smislu, dakle, vrlo jakih osobnosti u kojima se vode žestoke političke utakmice. Nekad to dođe malo i do zamora materijala. Ja sam želio da malo pretresemo i naše odnos oko toga da ne budem u pravilu počesto i usamljen u tim političkim utakmicama, jer ako protivnici naši politički osjete da je jedan čovjek taj koji se praktički postavlja u tim polemikama, onda on između dvije sjednice bude najžešće na udarima, pa i izmišljenim i aferama i udarcima, i stavlja mi se i u obraz ono što nije u mom ni opisu ni radnog mjesta. Dakle, ja sam volonter na ovom mjestu, dakle, ja ne obnašam izvršnu vlast, ne snosim tu vrstu odgovornosti, jako praktički stojim iza svih odluka koje izvršna vlast u gradu Osijeku ovoga donosi. Što znači volonter?
Imate neke prihode s tog da, imamo naknadu, imamo vijećničke naknade. A to nije tako mala naknada. Pa nije, ja ne bježim od toga da je naknada, ali ja nisam profesionalac u smislu da bi ja morao biti svaki dan. Uh-huh. A međutim, događa mi se, budući da je to takav složeni odnosi u gradu Osijeku, da ja praktički gotovo svaki dan sam i u uredu i gotovo svaki dan i radim, dok ne bježim ja od toga. Uh-huh. Dakle, jednom mi rekla jedna meni draga osoba, kaže, dok ti je draže nego teže, baj se s tim, kad ti postane teže nego draže, onda se ovoga makni. Koliko je ta naknada što prima? 5000 kuna je moja vijećnička naknada. 5200, nisam siguran, ali mislim da je tako. Taman. Dobro, što je s onim predlozima da se ta naknada ili ukine ili drastično smanji s obzirom na... Pa ja mislim da smo došli proračun. Do jednog ozbiljnog dogovora na tom isto posljednjem sastanku. Dakle, mi zasigurno ne možemo očekivati da svi djelatnici, zaposlenici gradske uprave i gradske tvrtki da podnesu teret reformi koje uvodimo u gradu Osijeku, dakle, opće štednje, a da mi budemo i vijećnici iz toga izuzeti. Mislim da smo došli, da budući su praktički gotovo svi sindikati, još imamo problem sa jednim, ali to će se, ja mislim, razriješiti, već uloga gradonačelnika koji to vodi. GPP-u? Ne, GPP je prvi riješio, mm-hmm. ali dakle, Unikom je, mislim, ali mm-hmm. ne bih otvarao to neka govori oni koji za to zadužen, ja nisam za to zadužen, ali uglavnom je izračun da je praktički, da će svaki naš zaposlenik izgubiti godišnje, mjesečno 250 kuna od svojih primanja, jer se odrekli regresa, božićnice, uskrsnice, dijela troškova prijevoza, i onda smo se i mi načelno usuglasili, još ćemo o tome detaljizirati, ali idemo u tom pravcu, da praktično je oko 250 kuna mjesečno, da se i vijećničke naknade i naknade za upravna vijeća i nadzorne odbore se u toj visini se smanje, što je opet uvijek u postotku više nego ovo. Mislim da je to pokazatelj isto jednog ozbiljnog znaka solidarnosti. Mislim da bi potpuno ukidanje vijećničkih naknada i naknada za rad u upravnim vijećima i nadzornim, da bi obezvrijedio samu funkciju tih dužnosti. Prema tome, mislim da bi to bio jedan populistički potez koji ne bi ništa specijalno polučio. Ja sam uvijek govorio da te metode u kojima kaže ajmo svima se ukinuti, to vodi u nekom pravcu u kome se postavlja smislenost uopće bavljenja sa takim nekim odgovornim, ozbiljnim dužnostima, jer to su onako naknade za obnašanje dužnosti. Dakle, svaki od tih vijećnika ima i određene troškove obnašanja te dužnosti. Znate, morate se ako ništa pristojno i obući kad dođete na sjednicu, troškovi dolaska i konačno, pa dakle, gubitka vremena, ali još uvijek grad Osijek je, ja mislim, među najnižim vijećničkim naknadama od svih županijskih centara u Hrvatskoj. Ali hoću reći da je to, dakle, to je dosta tih ima tema o kojima trebamo razgovarati, jer smo mi kao vlast, jasno, podložni smo velikom pogledu javnosti, ne smijemo se ljutiti na upite, međutim, isto tako moramo biti spremni reagirati na nešto što prelazi granicu elementarne pristojnosti. S druge strane, tvrdi se, mislim, je li to Gogo predložio da se ukinu naknade? Potpuno. Nije, mislim da nije on. Neko je predložio, ne znam sad da. Dobio sam neki mail, ali nije bitno. Neko je predložio da se potpuno ukinu naknade, jer imaju oni argument za tu ideju. Vi znate argumente da treba ukinuti saborske plaće i to. To za mene bedastoće. Dakle, ja nisam nikad u svom političkom životu podilazio javnosti na takav način. Prema tome, kada biste vi, nemaju svi plaću, kao sada ne govorim, vi ste spomenuli Golu, da ne spominjem ovoga. Vi imate i vijećnika koji ima također i ta vijećnička nagrada. Nismo mi socijalna ustanova, gradsko vijeće. Ali ima i vijećnika koji ima isto 1200 kuna. Znači jedan pristojan dodatni prilog uz ono što rade. Jasno da je to čast i obaveza, ali čast i obaveza, ako je obaveza i odgovornost, nešto mora raditi, to su sjednice i odbora i tako dalje, znači da je, ne valja nikad raditi besplatno, to su komunističke floskule, znate, a ja sam, znao sam dok sam bio godinama i zastupnik i taki bedastoćan se naslušao da trebalo bi ukinuti plaće zastupnicima, onda bi se po toj logici politikom mogli baviti samo u Hrvatskoj bogataši, a bogataši pa, dobro, govori se o nekoj prosječnoj plaći u Hrvatskoj oko 5000 kuna. Protivnik toga.
toga da bude i tako. Dakle, to je predmet rasprava, ali sam protiv omalovažavanja funkcije uloge Hrvatskog sabora i da se pozicija saborskog zastupnika svedi na poziciju prosječne plaće. Isto tako mi se posebno mi bilo ono s indignacijom odbacivo one priče, pa kada doktor imaju voliku plaću, on je voliku, pa izvoli onda ako ti je mala plaća, onda se uključiš u politički rad, pa ideš u politiku. Koliko vam je liječnika bilo isto tako i ministara i zastupnika. Prema tome ima svoju valorizaciju. Nemojmo ponižavati ulogu, to je ponižavanje uloge Hrvatskog sabora ili Hrvatske vlade. Ja sam stava da i zastupnici i ministri moraju imati visoke plaće, ali morate svoje plaće opravdati i mora Hrvatskoj se bolje živjeti. Vlada je drugo za sabor, da sad ne budemo licemjerni, znamo dobro koliko sabor sam sebe uvažava i da je već dugo i predugo običan stroj za izglasavanje odluka koje su donesene u strankama. Ja sam ovim sazivom sabora sam ja jako nezadovoljan. Dakle, ja bih rekao da ovo najlošiji saziv sabora do sada, uvažajući naravno sve kolege koji tamo obnašaju tu časnu dužnost na kojih izabrao hrvatski narod, narod taj koji dabire zastupnike, on dabire ono što on smatra da mu je najbolje. Iz onog što mu je ponuđeno na stolu, narod bira predstavnike i sabor je preslika naroda. I nemojmo mi veličati uvijek narod, a ponižavati njegove predstavnike koje narod ovoga bira. Tako bi trebalo biti, ali ja ne bih da sabor je preslika izbornih lista. Ja nikad se neću složiti s vama, vi imate neku averziju prema tim dužnosnicima, ali dopustite da ja kao vaš gost da završim misao. Tako radi izborne liste. Mogu li ja završiti misao? Ja sam bio u Hrvatskom saboru 5 mandata. I bio sam, neki su sazivi sabora bili loši, neki su bili bolji. Međutim, bio sam i onim saborskim mandatima u kojima se donosile povijesne, krucijalne odluke za Hrvatsku državu. Bilo je takvih fantastičnih saborskih zastupnika, nacionalnih lidera, ljudi koji su zadužili Hrvatsku državu i uopće dovoditi, dakle, to što se kroz višegodišnji rad da je sve više preuzimala vlade i negerencije nad saborom praktički i narod je, nažalost, prečesto percepirao sabor odgovornim za stanje u državi, iako biti oni koji vladaju, dakle, izvršna vlast je ta koja dovodi, recimo u gradu Osijek odgovorna izvršna vlast. Predsjednik SDP-a i predsjednica HNS-a danas vladaju Hrvatskom, ne? Vladaju, ali vladaju i kao lideri vlade. Lideri vlade, dakle nisu saborski zastupnici, a svoju moć preslikavaju na sabor, a to je, šta se vraćamo na to, slažem se time da je sabor puzajućom tom jednom politikom odrekao se svoje prerogativa koje ima ustavne, koje ima zakonske, koje ne koristi, ali to je posebna priča. Dakle, to je posebna priča, ali mi ne možemo od toga što imamo anomalija u primjeni ustavnih ovlasti i mogućnosti, da mi zbog toga derogiramo poziciju ulogu saborskog zastupnika. Naravno, a s druge strane imate zastupnika poput Keruma koji je jednom ili dva put bio u mandatu u tom saboru i koji kaže da on tamo ne želi doći jer se tamo ništa ne odlučuje. Ali imate i zastupnike koji su nastupali stotine puta, neki čak i previše. Znate, imate neki koji svašta znaju tamo i blebniti i lupiti. Ali je to, sve su to reprezentanti naroda. Dakle, mi moramo biti svjesni toga da je hrvatski narod taj koji ima ponudu, kada su vam stranke predlože, ali bilo je tisuće kandidata, bude pa narod izabere. To što narod stalno u pravilu bira između dvije najjače stranke koje onda dominantno vladaju jedna i ovoga je druga, to je odgovornost naroda koju on ne može pobjeći. No, vratimo se mi na lokalnu razinu, pa u drugom dijelu emisije ćemo se vratiti na ovu nacionalnu razinu. Danas je vijećnici, zastupnici u malom. Mi također predstavljamo građane grada Osijeka u svemu tome i držim da im imamo pravo na jedan dostojanstven odnos ovoga prema nama i smatram populističkim podmetanjima tim oko toga da se devastira, ne znam, ta primanja koja su još uvijek, ona nisu simbolična na razini potreba koje imaju građani grada Osijeka. Ali ona, u odnosu na onome što grad Osijek predstavlja i u Hrvatskoj, i u Slavoniji, i šire, ona nisu velika. To je duplo manje nego što ima Split, recimo. Jer nisu mi baš tako ni jadni, ni slabi. Ne trebamo mi sami sebe gaziti više nego što praktički ovoga je. I mislim da vijećnici imaju, da treba imati vijećničke naknade, kao i članovi nadzornih odbora. Što će biti važno na sednici? Pa ja mislim, na sjednici je najvažniji aktualni sat ovaj put. Dakle, mislim da nemamo, da li će se kroz njih, će se zasigurno otvoriti čitav niz pitanja koja su posljednjih mjeseci u gradu Osijeku bila interesantna. Dakle, jasno je na što će opozicija jurišat. To će biti na Hyundai prvo. Prvo će na moj Hyundai jurišat, pa će, dakle, što se tiče mene. Dakle, jurišat će ovoga na Hyundai. To je manje bitno pitanje. Jurišat će na poskupljenje cijena
korekciju cijena karata u gradskom prijevozu putnika. Biće napada o financijskom stanju u gradu Osijeku, neargumentiranih napada i sličnih stvari. Biće zasigurno pokušaj da se otvori pitanje Lončarice i ostalog. Međutim, ja mislim da smo izvrsno pripremljeni, gradonačelnik i njegovi pročelnici i ja, i da ćemo na sve to praktički odgovoriti. Jedno vrijeme niste imali aktualni sat. Je li to bilo upravo iz namjere da se izbjegnu ove neugodnosti? Aktualni sat se nije održao, ja mislim, samo jedan put, i to iz razloga su bile prekratke održavanje sjednica. Imali smo dvije sjednice unutar 24 dana i smatrali smo to nepotrebnim, i to nije presedan. To je bilo slučajeva i u prošloj vlasti HDSSB-ovoj, kada je bio predsjednik gradskog vijeća Gordan Matković, također jedan put bila sjednica. Ja osobno apsolutno zagovornik da uvijek imamo sjednicu gradskog vijeća, aktualni sat na gradskom vijeću. Nisam nikad protiv toga. Ja osobno nema pitanja na koje ne mogu odgovoriti. Dobro, evo, imam li privilegiji čuti kako to da vam je Pauk DOO ili DD, gradska tvrtka koja ima koncesiju uklanjanja nepropisno parkiranih automobila, platila osiguranje za vaš osobni automobil? Dakle, mnogi su me pitali, i prijatelji, dakle, zašto ne reagiram nakon toga napisa koji je Gogo uputio prema meni. Dakle, ovo je prilika da to je kažem dio odgovora. Dakle, najglavniji dio odgovora čuvam za sjednicu gradskog vijeća, gdje će zasigurno on postaviti to pitanje. Dakle, ja prije svega nisam želio reagirati na to, jer je način na koji je to prezentirano bio toliko podmukao da nije zaslužio moju reakciju. Naime, da je gospodina Šimića interesiralo šta je to dogodilo, ako je došlo do neke kopije police, moje police, onda bi je mogao lijepo nazvati kao predsjednika gradskog vijeća, reći, čujte, primio sam anonimno, priznao je sam da je primio anonimno, o čemu se radi, ja bi mu objasnio. I zbog toga nisam želio reagirati, i zaboga što je on takim pokušajem pokušava staviti sebe u ravan sa mnom. To na način da on mene provocira pitanjem koje je vrlo podmuklo postavljeno. Dakle, on nije u tome pitanju mene optužio za korupciju, nije me optužio za sukob interesa izravno. Ali je posredno, ja jednostavno sam bez mogućnosti da ja se pravnim putem od njega zaštitim, da je bio frajer, onda je trebao i do kraja reći to takav jedan, nama je to sumnjivo da ste vi u sukobu interesa ili da ste vi korumpirani, da bi ja mogao onda i pravno se ovoga s njim pokrenuti. Dobro, vi ste pa političari, da, razumljivo da jedan drugog provocirate. Ne, ali dakle, ovako ću vam kazati. Dakle, to je pravni posao savršeno čist. Kao prvo, ja ću odgovoriti sa papirima i dokazima, ću odgovoriti na aktualnom satu. Sada mogu samo kazati da sam ja u svibnju 2013. godine, ja sam tek izabran za gradskog vijećnika na izborima, još nismo položili prisegu. Ja tada nisam bio ni predsjednik gradskog vijeća, nisam bio ni saborski zastupnik, nisam bio ni gradonačelnik, nisam bio nikakvom sukobu interesa. Ja sam kupio auto od Pavka. Dakle, ja sam tada kupio auto od Pauka i ugovorno imao dogovor da ja platim cijenu auta koja je tolika kolika je, a da se Pauk, budući auto, do tada nije bio registriran, to je bio starije to auto, da ga registrira i da riješi posao osiguranja. To je savršeno čist posao. Vi danas kada kupujete automobil, auto kuće vam nude polis osiguranja, a još što je još veći, tu rekao bih kuriozite, činjenica je da je koncesiju za Pauka, da je njemu koncesiju dodijelila koalicija HDSSB i nezavisna lista Gordana Matkovića, koji je član bio gospodin Šimić, a ne ja. Ja ne znam, ja ne prigovaram da je to loš posao. Ja mislim da koncesija za Pauka, da dobro da grad ne kontrolira dizanje automobila, nego da to bude u privatnoj koncesiji. Ali kad već otvaramo stvar do kraja, onda mislim da je važno znati da ja nisam uopće sudjelovao u procesu donošenja koncesije za Pauka, nego Šimić, taj koji je mene na jedan način nekorektan pokušao, nanio mi štetu. Pa ja mogu sad objašnjavati ovdje, neću objašnjavati, ja ću to sve reći nakon sata što imam reći i što njemu imam reći kad on bude mogao meni biti sučeljen. Dakle, to je vrlo nekorektno i nepristojno da ti podmećeš, jer ja nisam od teflona.
Ti kad se na čovjeka nabaciš blatom, ja što god da sad objašnjam sat vremena, uvijek će neko reći, ma ima tu nešto, nema ništa. Dakle, najčišći pravni posao u kome sam ja kupio automobil i dogovorio da prodavatelj automobila, meni koji sam platio punu cijenu auta, da mi da auto sa registracijom i sa osiguranjem. Eto. Samo još jedno pitanje na tu temu. Nije li uobičajeno da se auto prije prodaje registrira i osigura i onda ga se takvog proda? Ovo je auto iznimka. Pa nije uopće iznimka. Auto nije bio, kad sam ja došao do toga auta, on nije bio tada registriran. I dogovor je bio da ga oni registriraju, kad ga već registriraju i plaćaju osiguranje, da plate osiguranje na moje ime, a ja plaćam cijenu koju su oni rekli. Se to preklopilo dan za danom ili kako? Isti dan. Isti dan je bilo. Ne, da, mi su dan dva ranije sklopili ugovor, a oni su dan dva poslije tog ugovora su rješavali ove tehničke pitanje. Dobro. Ostalom ću ja to podastiti. Ostalo ćemo pratiti na gradskom vijeću, sigurno će ta točka, odnosno to pitanje, polučiti veliki medijski interes. Nema tu nikakav, to je interes zato što se radi o meni. Dakle, ono što hoću kazati. Ja pred osječkom i hrvatskom javnošću odgovorno mogu kazati da u svom političkom vijeku, dakle, radu, to je od 89. godine ja javno politički djelujem, neću govoriti o onom prije. Dakle, od 89. to je 26 punih godina. Ja u životu nisam uzeo nepripadajuću korist. U životu nisam korumpiran, u životu nisam uzeo ono što mi ne pripada. I gadljivo mi je to kada neko pokušava u ovom gradu posebno preko mojih leđa sebi graditi političke poene, a što Šimić sustavno pokušava. On će dobiti lekciju od mene na vijeću da ja sad ne trošim sve adute koje imam ja za njega ovoga pripremljene, ali to je zaista nekorektno jer je ovdje stvorena jedna klima u ovom gradu, slobodno se nabaci na Đapića ili kako oni kažu na Debelog i nemoj se brini, dobit ćeš medijski prostor, on je lopina, on je kriminalac, ja u životu nemam ni jednu presudu, nemam ničega, ali šta ćete, to je valjda i cijena toga što ste uspješan u politici. Ono što je meni hobi, predsjednik vijeća, to je nekim ljudima u gradu Osijeku san koji ne mogu dosanjati. Da, dobro, možete pozvati sve koji znaju suprotno ili imaju dokaze za suprotno da ih iznesu. Pa to je kao da ne bi iznijeli. Da. Dobro, što se tiče, spomenuli ste kako je to rečeno, korekcije cijena javnogradskog prijevoza. Dakle, ne poskupljenja, korekcija koja je većini skupina na koje se ono odnosi, prijevoz poskupio. Ma neko me poskupio, međutim moram kazati da evo, mene uvijek zapadne ta vađenje te, ako se to može tako nazvati, kestenje iz vatre. Međutim, a predsjednik nadzornog odbora? Nadzorno, jel ne da, dobro jesam, ali je politika gradske uprave da se to u taj projekat ovoga išlo. Naravno. Ja nju podupirem jer ja sam dio ove vlasti, ja ne bježim od odgovornosti, dakle ja nisam onaj koji se krije iza nekih odluka, a onda se kao ono stvorila se neka atmosfera u našoj koaliciji da sam ja kao, eto, on je elokventan, on zna govoriti, pa ajmo njega, mi ćemo polako sa strane i to ono što mislo zna da smetat, ali nema veze, tu sam. Zato sam da i to pojasnim. Dakle, mi gledamo mnogi gledaju samo s jedne strane ove korekcije, pa možemo govoriti o poskupljenju cijena. Iako je tu bilo i u nekim kategorijama pojeftinjenja i bilo je jednog objektivno ravnomjernijeg raspoređivanja tereta. Međutim, to je, dakle, s jedne strane gledamo široke, da se kažem, široki slojeve koji su zahvaćeni s tim, onda tu ima razloga za određenu, pa reću, nezadovoljstvo, neraspoloženje. Međutim, ja sam to gledam iz perspektive i uvijek nastavim perspektive djelatnika gradskog prijevoza putnika. Dakle, to su vrlo vrijedni, marljivi ljudi koji godinama rade vrlo teško i mukotrpno svoj posao. Dakle, mi smo u stalnom manjku radne snage u gradskom prijevozu putnika, iako imamo 360 djelatnika. I sa te njihove točke gledanja, ovo su bili potezi koji se morali nužno povući. Za razliku od Bubala koji je rekao da potezi koje mi vučemo oko gradskog prijevoza putnika su upravljeni ka tome da se GPP uruši i da se da u koncesiju ili privatizaciju, upravo obrnuto. Dakle, njegova vlast je dovela Pan Turist u tarifnu uniju. Oni su prepustili dio naših infrastruktura da oni koriste. Dakle, oni su pripremali teren za koncesije ili za privatizacije, a ja sam se energično suprotstavio pojavama koje su bile unutar ove naše gradske isto uprave da se ide u taj jedan projekat, da se razgovara i razgovarao sa tom Arrivom, kako se zove ta firma koja je vlasnik Pan Turista, da se ide u pregovore oko toga kako, u kom to modelu išlo i tako dalje. Pa smo mi tražili model i način kako u svijetu novih okolnosti, da je puno manje novaca u gradskom proračunu, da je odlukama hrvatske vlade, da je smanjen proračun za
60 miliona kuna. On... Ali dobro, to se sad... Ne. Nije to egzaktno. Govori se između 30 i 40. Ali neke 30. Da, ali nema egzaktno. Ali neke, podatak, ne, da. ima egzaktni pokazatelja. U ovom trenutku, kako sam razgovarao sa gradonačelnikom, ono što će biti minimalno, to je 32 miliona kuna. Minimalno. A 32 miliona kuna manje koje možete dijeliti na subvencije, se strahovito osjetile. Mi smo ove godine u odnosu na prošlu godinu u proračunu morali izdvojiti za gradski prijevoz putnika 8 milijuna kuna manje, koje smo morali naći. Dakle, alternativa je bila ili stvarno ići u privatizaciju, što bi značilo kudi kamo veće poskupljenje cijena. Ko zna što bi se sve, ja sad neću spekulirati što bi se događalo, da ne napadam privatno poduzetništvo i tako dalje. Međutim, mi smo tada odlučili sjesti sa sindikatima, razgovarati unutar nadzornog odbora gradske uprave i rekli kako ćemo namaknuti tih 8 miliona kuna. Ukupni proračun 11 miliona. Privatizacija je otpala. To je otpalo. Gradonačelnik je poslao pismo, zahvalio se na tadašnjoj suradnji i razgovorima. I sad u tom traženju tih modela, jedan je od njih je bio da podignemo, da napravimo raspored cijena i da tom rasporedom cijena dobijemo par miliona kuna da zaradimo, znači da uštedimo. A sa druge strane, su se djelatnici gradskog prijevoza putnika odrekli praktički svih materijalnih prava što je od njih tražio gradonačelnik. Dakle, od ovo što sam danas nabrajao, regresa, počinjenja, uskršnjice, nekih drugih ovoga prava. Sve praktički osim plaća i to sa time svime praktički mi ćemo uspjeti održavati solventnost ovoga tvrtke i obrani se. Jasno je da unutar toga moguće kad god uvodite cenzuse imovinske da tu može biti određenih problema pa i nepravdi. Zbog toga smo mi i rekli neka se nastavi i rasprava. Mi smo krenuli s ovim programom i projektom, ali ćemo nakon 3 mjeseca ponovno sjest. Dakle, kod nekog rebalansa do ljeta, kad bude nova sjednica, ja bih rekao posljednja pred ljeto, da tada vidimo ako ima negdje neke nelogičnosti, da ih ispravimo. Dakle, teško je uvijek, znate, svima ovoga udovoljiti. Mm-hmm. Međutim, ja mogu kazati da, tako imam informacije od uprave, da izvrsno idu prodaje i za umirovljenike i za nezaposlene. Puno čak više nego što je bilo to prije, posebno za nezaposlene. I tu je, dakle, recimo, mi smo išli na tome da ne dižemo nikako cijene za đačke za prvu ovoga zonu i sad da ne elaboriram ono što je već puno ovoga pretreslo se. Ja znam da to nisu popularne metode, ali grad Osijek u ovom trenutku financijski nije u kolapsu i nije, kako Bubalo govorio, da je pred bankrotom upravo obrnuto. Temeljem naših kresanja, naših ušteda, naših reformi, a one su uvijek nepopularne. Šta znači reforme? Ti kaže nema reforme. Kad povučeš reformu, reforma znači uvijek kresanje. To vi znate kao što zna javnost. Dakle, samo da završim ovu rečenicu. Dakle, mi smo doterali sa prošlogodišnjim radom u gradskoj upravi da nećemo završiti sa minusom proteklu godinu, a ovaj ćemo još bolje proći, o tome će govoriti gradonačelnik na gradskom vijeću. Kako ocjenjujete tu odluku vlade o promjenama u porezu na dohodak kojim su jedinice lokalne samouprave ostale bez popriličnog iznosa novca? Koliko to? Oko 2 milijarde kuna na razini Hrvatske, čini mi se. Pa da, ja mislim da je vlada to vuče... A što se trebalo preliti u džepove građana, jel? Da, dijelom. Dakle, to su, za građane su to minimalni dodaci. Sad ja ne volim isolicitirati sa ciframa, ne znam točno. Oni koji imaju veću plaću, oni imaju malo veće dodatke. Malo da. Međutim, taj se dio opet će se morati preliti kroz ove potrebe da da lokalne jedinice, lokalne uprave moraju podizati određene cijene komunalnih usluga. Ali ja bih još samo sekundu se vratio na gradski prijevoz putnika. Vi ako ne platite struju, vama će struju isključiti. Ako ne platite vodu, vama će vodu isključiti. Ako ne platite odvoz smeća, vama će sjest ovrhom. Jedino kod gradskog prijevoza putnika je stvarala se 40 godina jedna politika u kojoj su gradske uprave sa opravdano potpuno subvencionirale prijevoz da bude što jeftiniji. Novaca više toliko mi nemamo. Ja apeliram na sve naše građane neka prepoznaju ovo, da je ovo borba za očuvanje naše najstarije gradske tvrtke da preživi i da ostane na ponos našeg grada. Mi smo uložili puno infrastrukturu, u prugu. Ja dok sam bio gradonačelnik, mi smo nabavili, ne znam, mislim 11 novih autobusa. Napravili smo 6-7 km nove tramvajske pruge. Sve to praktički je jako puno ovoga koštalo. Grad iza toga stoji, podmirimo svoje obaveze, servisiramo i u ovom trenutku možemo kazati da sve te, mi ćemo uspjeti kroz ove razne mjere štednje koje smo napravili po gradskim tvrtkama i u gradskoj upravi negdje preko 11 miliona kuna uštediti. Dakle, pokazujemo, za razliku recimo od Varaždina koji danas je najavio da će izvršiti odgodu izvršenja proračuna jer su ušli određene financijske probleme. Mi nismo u takvoj situaciji i ovo je prilika da posve odbacimo one insinuacije prema javnosti od dijela opozicije koji govore da je grad u teškim financijskim problemima. Jesmo problemima, ali nismo u krizi solventnosti, nismo dobro, u krizi. Dobro, ostavili ste otvoren prozor,
ako ste i zatvorili vrata, prozor reviziji ovih odluka, dodatnom usklađivanju, kao što ste ostavili otvoren prozor i povratku oduzetih sredstava HNK-u, znamo da je ostao bez 2 milijuna kuna od 12 i 100, 200, koliko je predviđeno iz gradskog proračuna i županijskog proračuna, ostao je bez 2 milijuna kuna od grada, pa i županije onda s obzirom na ugovor o jednakim subvencijama, odnosno jednakoj financijskoj pomoći, ona je isto srezala za 2, tako da je HNK bez 4 milijuna. Nitko nije mogao ostati u ovom trenutku pošteđen, jer držali smo da je bilo najvažnije sačuvati sva radna mjesta i minimalni hladni pogon onoga što grad financira. I to smo u cijelosti uspjeli. Dakle, mi smo ostavili stvarno mogućnost da kroz rebalans proračuna, ja sam ne mogu govoriti u ime gradonačelnika, jer to već on kad bude ovdje, ali mislim da je da smo razgovarali u nekim korelacijama oko milijun kuna da bi proračunu vratili i kako smo dobili obećanja od jednog koalicijskog partnera da oni imaju kontakte sa ministarstvom ovim, kako se to kaže, reformnim, koje bi također do kraja godine možda moglo pomoć, pa da bi grad opet sa svoje strane došao uz pomoć vlade na ona 2 milijuna kuna kojima smo u ovom trenutku suspendirali, a druge strane da bi onda možda i županija mogla to. Dakle, teško je, ali međutim, kao što smo god skinuli, pazite, mi smo GPU skinuli 8 milijuna kuna, skinuli smo, ne znam, športskim objektima manje od 8, ali mislim isto 4-5 milijuna kuna. Dakle, svi su u pozicijama dosta ozbiljnim, ali sustav funkcionira, plaće nisu upitne. Rekli smo da je isplata plaća svih zaposlenika u gradskoj upravi, da je to, ajmo reći, zadnja crta obrane. Dakle, ne da Bog da moramo doći do te faze, mislim da nećemo. Gradonačelnik, prije mislim sam se čuo sa njim da kažem koje su korelacije. Ovo što sam rekao, to mogu kazati, da je prošla godina završila oko nule, a da će ova biti pozitivna, o tome će govoriti na gradskom vijeću. To su danas fantastični uspjesi. Sad kad govorite o očuvanju radnih mjesta, ja nemam precizne podatke, ali mogu vam prenijeti u ostalom ono što i sami znate, da građani pričaju da svaka vlast zbrine svoje ljude u gradskim tvrtkama, pa i ova je određene ljude zbrinula i to vaše tumačenje da nećete ići, dakle da poduzimate sve da ne biste morali dijeliti otkaze, odnosno smanjivati broj zaposlenih, opet će reći da je to cinično jer štitite neke koje ste zaposlili iz svojih struktura. Ja mislim da je cinično na takav način postaviti pitanje. Šta mislite kako bilo da smo mi došli na vlast pa smo 140 koliko je započeno doba mandata, da smo njima dali otkaz. Nikome nismo dali otkaz. Dakle, ja bih se priprotivio davanju otkaza. Dakle, ako dođe do tehnološkog viška, to je druga priča. Dakle, ako dođe do krize tako duboke da se onda ide, ima i odljeva i prirodnog odljeva. Ima ljudi koji, recimo, GPP je posebno tim zahvaćen. Imate puno ljudi koji idu u mirovinu i vozača i ostaloga, a gradonačelnik je krut kod zapošljavanja novih ljudi. Dakle, on je tu, ja nisam sreo tvrđeg čovjeka, da je to vrlo teško da se ide ka novim zapošljavanjima. Recimo, mi u gradskom prijevozu putnika imamo veliki problem. Dakle, naši vozači rade na rubu izdrživosti, gotovo na rubu zakona. Vi ne smijete raditi prekovremeno toliko sati tu vrstu posla, pa ni drugoga. Dakle, znači, treba vam, nemate dovoljno vozača. Nemamo dovoljno vozača. Ne znam kako je drugim tvrtkama, imali smo na ovom sastanku koalicije, svi su govorili da nedostaje određenih ljudi. Međutim, ono što smo imali, ovo nije osvjetnička koalicija. Mi smo vodili žensku kampanju, bili ste svjedok vremena kakva je kampanja vođena, ali za razliku od one vlasti koja je našim ljudima znala pod navodnicima našim, dakle ljudi koji bili bliži nam politički, uvijek su, kad govorimo o zapošljavanjima, ja vas molim da u sustavu društvenom i državnom, gdje su stotine tisuća zaposlenika, da mi nađete 5% koji nisu zapošljeni na neki način. Dakle, i kad su bili natječaji kroz povijest... mi to znamo, prema tome mi trebamo mijenjati te običaje, te navade. Ali te ne možemo sad mi... sad ćete vi crtu i sad vi nećete ništa napraviti. Prema tome svaka vlast kad dođe mora i kroz promjenu uprave... Sve je to jedan proces. Mi smo napravili više nego bilo koja vlast do sada. Ja to odgovorno ovoga tvrdim. Je li se moglo više napraviti? Uvijek se može više. Uvijek se može ovoga i bolje. Ali ono što smo uspjeli napraviti, to je 7 stranaka u koaliciji koja je uspjela, koja se očuva, koja se održava i koja će, mislim, 4 godine držati. Dobro, je li postala namjera da vas
vijećnici gradskog vijeća pokušaju smijeniti s mjesta predsjednika. Naime, to je latentna priča. Dakle, da, to je stalna nečeća opasnost. Dakle, šta je moja prednost? Dakle, ja nisam nijednom funkcijom više u svom životu političkom opterećen. Dakle, ja sam iza svog zenita političkog. Dakle, ja sam ostvario nešto u gradu Osijeku da se s tim karijerama se može mjeriti Glavaševa i Šeksova, možda dijelom Kramarićeva. Dakle, kad govorimo o ovoj generaciji političara, dakle, ja imam iza sebe jedan politički put i takve funkcije u kojima je u ovom trenutku obnašanje ove časne funkcije predsjednika vijeća jedna od nižih funkcija koje sam ja uopće obnašao. Međutim, ja sam na ovu funkciju izabran, ne zato što mene neko voli u našoj koaliciji, što smo mi ideološki srodni, slični, upravo obrnuto, nego zbog činjenice što su oni procijenili da sam ja za tu funkciju najbolji, najpogodniji i da ću moći praktički odraditi. Taj je vrlo zahtjevan posao, to je godišnje 6-7 sjednica u odnosu prema opoziciji koja je vrlo snažna i koja je vrlo moćna i koja ima ljude koji su vrlo kompetentni. Je li bilo pokušaj preslagivanja većine u vijeću? Ne, unutar koalicije ne. Ali stalno, kontinuirano GPP i GOGO, bože GPP, o njemu se govori puno pa mi se stalno mota po glavi, HDSSB i GOGO stalno pokušavaju to izvesti i pred svaku gradsku sjednicu vijeća oni lobiraju, traže može biti ne vijećnike i tako dalje, ja s tim nisam opterećen, ali isto tako sam i rekao u nekim kontaktima i koalicijskim sastancima, ja vas molim da minimalno budemo korektni, da ja u nekim situacijama ne dođem u poziciju nepripremljen, ja se ne bježim od toga da se o tim stvarima raspravlja, ako mogu naći boljega i kvalitetnijega neka o tome progovore, ali bilo bi nečasno od bilo koga, od koalicijskih partnera, da ja dođem na neku sjednicu gradskog vijeća i da ne znam šta me na toj sjednici očekuje. To ne bi bilo fair, ali mislim da imam čvrsta jamstva kod ozbiljnih svih tih stranaka da u ovom trenutku to nije izgledno. Gotovo s Osijekom, idemo na nacionalnu razinu, napravit ćemo jedan kratki break za par reklama. Može. Novo u ponudi Modex Profi Line-a, velik izbor montažnih pjena. Samo u ovlaštenim trgovinama Alata. Uvoznik za Hrvatsku, Div, tvornica Vijaka Samobor. Poštovani proizvođači kukuruza, više od 50 godina u istom duhu i s istom upornošću stvaramo prepoznatljive OIS hibride kukuruza. Vaše izvrsna iskustva iz proizvodnje i izgrađen pozitivan stav uz bogatstvo i kvalitetu naše ponude čine vaš izbor neupitnim. OIS hibridi kukuruza, vaš poljoprivredni institut Osijek. Kako pisati projekte za fondove Europske unije, kako izračunati isplativost projekata i voditi javne nabave, naučite u novom ciklusu programa cjeloživotnog obrazovanja na Ekonomskom fakultetu u Osijeku. Završen tečaj donosi vam 10 ECTS bodova, a potvrda osposobljenosti priznaje se u cijeloj Europskoj uniji. Ne očekujte da vam drugi pronađu posao, usvojite korisna znanja i sami si stvorite radno mjesto, javite se Ekonomskom fakultetu u Osijeku. Ravlić proizvodi. Dugogodišnjom tradicijom i iskustvom u proizvodnji mesa garantiramo iznimnu kvalitetu i nezamjenjiv okus svakog našeg proizvoda. Kvaliteta nas vodi. Ravlić proizvodi. Dobar dan, gospodine. Za što smo danas? Tja, ne znam ni sam. Moja preporuka nešto novo. Slavonsko pivo. Slavonsko? Daj da proba. Za vaše veselje, slavonsko pivo, napravljeno od Slavonije. Hej, daj još jedno! Mjesto radnje može biti Šangaj ili Pariz. U glavnoj ulozi glumica ili obiteljski čovjek ili biznismen. Do njega sjedi umjetnik, njegova kolegica ili šef. A automobil u kojem putuju je C-klasa ili C-klasa. Nova C-klasa uz financiranje putem Mercedes-Benz leasinga. Nova C-klasa. Neprocjenjiva, a vaša. Ajmo
smo prije nacionalne razine na međunarodnu. Dakle, ovih dana smo bili kako ko, neko manje, neko više iznenađen odlukom suda, Međunarodnog suda pravde u Hagu. To je sud koji procjenjuje je li određena država počinila genocid. On nema ovlasti procjenjivati druge ratne zločine. Dakle, oni se samo očituju o genocidu, rade na temelju međunarodne konvencije o genocidu koje su potpisale i Hrvatska i Srbija. Srbija u travnju 1992. Hrvatska jedno 6 mjeseci ranije. Tako da je mi smo prihvatili obvezu koja obuhvaća Oluju, a Srbija je tek kasnije, nakon što se raspala SRJ, potpisala međunarodnu konvenciju i do tog trenutka, do njenog potpisa su se odigrale one najveće zločine. To je Vukovar, Škabrnja i sve ostalo. Ona ne odgovara za to jer tad još nije bila država, samostalno nije potpisala. Jesmo li tu mi nešto omanuli pa nismo dovoljno dokazali pravnu sljednost ili jednostavno nema retroaktivne odgovornosti za nešto što ona nije preuzela. Uglavnom, naši ljudi su dosta teško prihvatili ovu činjenicu da Srbija nije odgovorna za genocid u Hrvatskoj. Ja bih prvo rekao da je dobro da smo išli u taj projekt, da je to vrlo bitno bilo, jer koliko god, meni je posve očekivano kako to završilo, dakle, nema toga suda pravde koji će bilo koju državu kompletno sud za genocid. To ne postoji, niti je to zapamćeno da bi bilo. Jedva su, ispričam se, u slučaju Srebrenice rekli da je odgovorna što nije spriječila genocid. Što nije spriječila genocid. Ali nije odgovorna za genocid. Nije realno očekivati da bi taj sud, Međunarodni sud pravde u Hagu, optužio ili osudio bilo koju državu generalno za genocid. Jer mi moramo znati da smo mi startali 10 godine u vrlo nepovoljnim pozicijama međunarodnim. Mi često zaboravljamo da smo mi tada bili percepirani kao razbijači Jugoslavije, kao nasljednici nezavisne države Hrvatske. Nama je nad glavom stalno bio Jasenovac. Dakle, mi moramo znati da smo startali u vrlo teškim pozicijama 1991. godine i to do dan danas mnoge stvari u velikom dijelu međunarodne diplomacije vuku te remisencije. Ne smijemo nikad zaboraviti, da ne bi se vraćao sad ja u povijest, da je Srbija bila na strani Francuske i Britanije od Kongresa Berlinskog pa skroz na ovamo i da je utjecaj tih država... Tradicija nam nije išla u prilog. Ne, tradicija nam nije išla u prilog, ni diplomacija, međunarodna, sve. Od toga mislim da mi ne bi trebali biti toliko nezadovoljni sa time što, kako je ovo sad na kraju ovoga završilo, ono što je nama bilo jasno da mi ne možemo dobiti kvalitetniju presudu je, čim se to počeo govoriti da se njih gleda od travnja 1992. godine, pa na ovamo bilo jasno da ne može, jer ono što je bilo genocidno i najgore moguće je bilo do 1992. godine. Moramo mi biti zadovoljni da u takvom svjetlu tih svih odnosa i kako je Srbija opet postaje miljenik međunarodne zajednice koja preskače po 7 milja na putu prema Evropskoj uniji, odnosno ono što smo mi morali prelaziti, da smo mi dobro prošli sa tom protutužbom. Dakle, da mi moramo biti vrlo, rekao bih, racionalni po tom pogledu. Ogorčenje je naravno svih nas zbog toga što su oni držali, ali to je uloga njihova bila, oni zato jesu, to je sve to politički, da oni kažu, ako se ne promatra kroz Vukovar i kroz Škabrnju, to je onda jasna stvar da mi nismo mogli dokopati se bolje i kvalitetnije ovoga presude. Ono što je nama tu, ja bih rekao, ovoga pozitivno, da je se po prvi put progovorilo na toj vrsti instance o zločinima protiv Srbije, a da su praktički osnažene presude Gotovini i Markaču o tome da Oluja nije bila zločinačka. I da Brijunski sastanak nije bio. Brijunski sastanak nije bio ni govora, kao što nije bilo ni govora o tome da je išao ka etničkom čišćenju Srba. Više nema nikako pravo na legitimitet kritizirati proslavu Oluje. Ali mi moramo znati da smo mi, da našoj diplomaciji i dalje predstoji jedan veliki trud i posao da mi rušimo one stereotipe koje u Hrvatskoj vladaju desetljećima. Dakle, od 1945. godine pa na ovamo do dana današnjeg vi imate, ja sam to vidio u svojoj karijeri,
karijeri hodeći po svijetu, gdje sam morao objašnjavati, ne znam, od Kambere pa do Tel Aviva kad sam hodao, razgovarati mukotrpno u vrlo neugodnim čak situacijama o tome što je hrvatski narod, koji su opće srpski hrvatski odnosi. I ono što je mene zasmetalo u tim presudama, opće nisu napravljena geneza hrvatsko-srpskih odnosa. To su dva stara, ali različita naroda, koji imaju svoju povijest, a koja je isprepletena vrlo često na jedan tragičan način ovoga. I ovo je sad jako dobro da mi više nismo zajedno i zbog toga mislim da je ova presuda koja je donešena u Hagu, koliko god ona na nas teško pogađa zbog Vukovara što to nije zahvaćeno, da ne treba biti posebno zadovoljni. Ne znači da će zločini ostati nekažnjeni, oni ne zastarijevaju i Srbija će biti očito prisiljena i do sad je sudila i upravo i sudi ratnim zločinima u Satinu. Ali... Pa evo sad, mislim, međutim, šta je sa drugima? Dakle, mi smo imali tamo i karikaturalnih suđenja. Ja posljedno suđenje Zovčaru, koje je tamo bilo prošlo gotovo sa smiješnim. Pratili ste vi presudama i tako dalje. Ustavni sud je poništio i ide ponovo. Da, ide ponovno, ali hoću reći, imamo mi tu Lovas, dakle, koji je bio zastrašujuće kazne, mm-hmm. koje isto niko nije odgovarao. Za Vukovar niko nije odgovarao. Dakle, što je... Pa za Lovas odgovara? Da. Kako nije? Odgovara se, ali to je, znate kako je to? To traje. Vi znate što se događalo u Lovasu. Lovasu je bilo da su ljudi tjerali u Minsko polje, gdje je, ja sam bio na pokopu kad su bili skupljeni posmrtni ostaci, to je mislim bilo 67 mrtvačkih sanduka, to je bilo strašno. Ja to je bilo kao u nekom zona sumraka, da, 11, 12 traktora sa prikolicama. U tom polju manje poginulo, 17, 18. Da, ali ostalo, iskopano da. Je polje, pazite, na pokopima. Mm. Dakle, naši ljudi imaju dakle sjećanje. Dakle, mi ne smijemo svoju žrtvu zaboravljati. Dakle, ono što je ovdje bilo dobro istaknuto, ipak se prepoznaje ovim presudama da je Srbija ipak bila agresor na Hrvatsku. Ona nije to izrijekom to decidirano, ali se daje čitati. I sad je pitanje samo koliko ćemo mi uspjeti kroz svoju historiografiju, kroz svoje obrazovanje i kroz svoju diplomaciju. Jednostavno, a to mi smo često sami sebi. Kad se vidi gdje krivi. Su žrtve su sve na području Hrvatske. Da, nema žrtava na području Srbije. Hrvatske je sve i na Bosne i Hercegovine. Problem je jedino što se nije sudilo visokim časnicima JNA, odnosno ostacima JNA kad je već se pretvorilo u srpsku vojsku. To je već bila politika. Čujte kako ćete suditi njima kad su oni bili povezani sa svim obavještajnim zajednicama, sa svim vojskama. Oni su prijateljskim vezama bili sa i američkim obavještajnim krugovima i sa ruskim. A vjerujete li da će im se ikad suditi? Ne, mislim da im se neće nikad. Suditi. Ne, ja kako mislim, će Jugoslavijskom vrhu neće, osim ono što je posuđivano po Hagu, to nešto. Da. I, a kako će Srbija u Evropsku uniju ako ne bude pristala suditi svima? To ćemo promatrati. To ovisi puno kako ćemo se mi ponašati. Tome nećemo sigurno, nećemo napraviti dobro ako budemo kao gospođa Pusić govorili da Hrvatska neće praviti prepreke Srbiji izvoditi Europsku. Pa neće, ali je rekla da traži, rekla dva uvjeta, a danas je premijer Milanović rekao i treći. Dakle, njeno je da se vrati kulturno blago i da se otkrije gdje su nestali, a premijer Milanović je danas povukao i pitanje poništenja zakona po kojem se, prema kojem se sudilo Veljku Mariću na 12 godina. Dakle, kaže se da se poklinom konju ne gleda u zube, pa tako ni potezu koji je dobar za Hrvatsku, ne treba ga nikako kritizira. To je odvrstan potez od Milanovića. Ali zašto nije prije povučen? Dakle, on je u zadnjoj godini mandata povuče potez koji je dobar, ali mi smo to mogli, mi smo imali prije 2-3 godine problem Velimira Marića i nekih drugih još situacija. Znate da je bio onaj iz Vukovara, onaj dečko isto što je bio u... Ali tad se išlo drugim metodama. Tada su dva predsjednika, Josipović i Tadić, dogovorili. Išlo je se drugim metodama, međutim, mi ne koristimo tu svoju poziciju kad smo ušli u Europsku uniju. Da, nismo išli silom, išli smo prijateljski riješiti. Nije to sila, nije sila, dakle, sila je oružje. Pa, diplomacija, sila je politička sila. Diplomacija nešto drugo. Putička sila je nešto drugo. Dakle, ona nije oružana sila. Dakle, šta smo mi od Slovenaca proživjeli? Oni prema nama ne mogu stvarno, nisu mogli primijeniti silu nikakvu fizičku, ali su činjenica da su članice Europske unije su koristili dan danas se koriste. Da. Danas, i to su nam dali do znanja. Mi smo u Europskoj uniji, vi niste. Dakle, a mi smo u startu znali govoriti, ne mi, ja, nego hrvatska službena politika, neće sad bilo koja, ali one koje su bile i ova i ona prije su znali govoriti da mi ono što nama radila Slovenija, mi nećemo raditi ovoga Srbiji. Ne, mi moramo upravo
koristiti tu priliku koja će jesmo u Europskoj uniji, to koristiti da nepravde koje su prema nama učinjene od srpske države, da to ispravimo. Je, ali vis-a-vis budućnosti i što je moguće boljih odnosa u budućnosti, nije dobro opterećivati te odnose nekim otegotnim okolnostima. Da ne citiram Ivu Sanadara koji je jedan put rekao, to često znaju na radiopoligrafu ovoga, njegovu rečenicu zvlačiti, narod koji ne uči svojih pogrešaka ponavlja ovoga svoje ali evo, mi Slovencima nismo zaboravili to što se nam zapaprili odnose Evropske unije. Da, ništa im ne možemo, možemo i staviti soli na rep, ništa im mi ne možemo. Ali to opterećuje naše odnose opet. Premda su nam na taj način vratili... Uvijek se mora gledati koji su nacionalni interesi i prema njima se... A uz te nacionalne interese, jedno od vodećih mjesta mora imati nacionalno dostojanstvo i ponos. Dakle, ljudi znaju reći, pa pustimo sad te imaginirane izraze kao što je dostojanstvo i ponos, pa će reći, ajde definiraj šta je ponos, šta je dostojanstvo. Prema tome, ja mislim da odnos prema Srbiji moramo imati odnose čiste, odnose moramo imati ovoga jasne, ali mi ih do sada ne rješavamo. Dobro da je izborna godina, pa barem Milanović je dio tih pitanja ako ništa ovoga otvoriti, pa ako će dobiti neki politički poen za to, neka dobije. Pa evo, dobio je danas već objavljena istraživanja javnog mnijenja, pokazuju uzlaz SDP-a i Kukuriku koalicije. Ne znam, dobili su. Crta se nakon dugo vremena počelo uzdisati i smanjenje. Pa izbori predsjednički su pokazali o podjeli političkoj. Međutim, ja to ne bih dramatizirao kao neki što govore, joj, Hrvatska je podijeljena Hrvatska. Na domoljubno i nedomoljubno. Ma ne, dakle, kao prvo, taj podijeljen baš nije mi dobra ta. Ali to da je Hrvatska podijeljena desno i lijevo, to je u redu. Mislim, pa, ja sam jedan put nazočio u jednom hrvatskom druženju u Americi. Bila je jedna firma, Krizma je bila u jedne hrvatskoj obitelji i bile su dvije sestre koje su imale djecu koje se krizmaju. I igrom slučaja se otvorila putika. Gdje tu Hrvati, tu je putika. Jedna je u republikanskoj stranci, jedna u demokratskoj. Ja nisam puno znao do tada o tim velikim radikama među njima. Dok se one nisu na svečanosti svoje djece posvađale do te mjere da je to meni bilo impresivno, meni kao političar je to bilo fantastično jer sam bio prisustvovao jednoj lekciji edukacije o tome kako se u demokratskom svijetu rođene sestre koje su u dvije političke stranke socijalna prava veća ili manja. Dakle, to je bilo, vidje se ovoga razlike. Zbog toga ja mislim da je kod nas vrlo dobro da se profiliraju politički blokovi opcije, samo što ono što je kod nas pogrešno, da se počne neku vod kroatometar, pa ćemo imati kroatometre koje je bolji branitelj, koje je manji branitelj, koje je veći Hrvat, koje je manji Hrvat. Ja mislim da su sve političke stranke u Hrvatskoj koje su demokratski registrirane, da one se bore i rade za napredak hrvatskog društva i hrvatske države i da tu treba se lišiti tih teških kvalifikacija o pričama o izdaji i ne znam čemu sve. Dakle, posvađali su se oko socijalne politike, to je bio najveći kamen spoticanja između republikanaca i demokrata. Obama je zagovarao veća socijalna prava. Ja sam bio prije 10 godina, tada je to bilo govora gdje je republikanka koja je konzervativka, koja je fantastično branila poziciju kad je došla u Ameriku, da je, kaže, stanovala sam u garaži, a svoju sam kuću pretvorila u starački dom i tako sam ga gradila i dizala se. Meni niko ne pita kako ću ja platiti 50 plaća, tako dalje, a ti se zalaže za tome da ja neradnicima i ovima i onima dajem njima uplaćen svoje poreze. Tako su argumenti sjevali da je to bilo meni vrlo interesantno. Jesmo i kršćani ljudi. Da, sve jesmo. To je otprilike SDP HDZ u Hrvatskoj. Ali to... Mislim da u tom, da kod nas tu malo pomiješano oko... Dakle, mi još uvijek nemamo definirano kakvu vrstu mi želimo kapitala, poduzetništva, jer sve do sada praktički u Hrvatskoj je objektivno bio zadnjih 15 godina neoliberalizam. Sada ne ulazimo u teoriju neoliberalizma. Ali kako tumačite ovo tumačenje na podjelu na domoljubnu i nedomoljubnu Hrvatsku? To čak i u nekim emisijama, evo i na ovoj televiziji se čuje da domoljubnu Hrvatsku predstavljaju Kolindini glasači, a nedomoljubnu Josipovićevi. Ja sam glasač gospođe Kolinde ovoga bio, ali ne smatram da neko ko je glasovao iz Josipovića da nije domoljub. Ja ne mislim zbog toga ste vi da niste domoljub. Dakle, samo vaše poimanje Hrvatske, vjerojatno i budućnosti Hrvatske ili
puta kojima će se prema to biti drugačije nego ovoga što je moje. Mislim da je velike stvari kad nekome kažete ja jesam domoljub, a ti nisi domoljub. To su općenito sve te riječi koje se olako uzimati. A kako ocjenjujete činjenicu da evo predsjednik najjače oporbene stranke, uopće najjače stranke u Hrvatskoj, Tomislav Karamarko, upravo domoljublje kao jednu osobinu budućih dužnosnika hrvatskih tretira vrlo visoko i to je uvjet otprilike za davanje dobro, ili dovođenje ljudi na... Dobro, ali vi ste se uvatili meni kao počaru desnice govoriti o Karamarku, o njegovim stavovima, ali isto tako ne prešućujete činjenicu da su iz pozicija ljevice, dakle uvjetno rečeno, dakle, sjetite se izjava Stazića, izjava Milanovića o HDZ-u i o Milanoviću. Prema tome, dakle, ja bih ovako postavio stvari. I Karamarku, koji sam, prema Karamarku. Ja sam čovjek koji sam u Hrvatskoj politici 89. godine prošao sam sve. Vidio sam svašta, što bi se reklo, da ne ponavljam onu reklamu i od Telekoma. Ali ja bih rekao ovako, niti ima HDZ domenu na domoljublje, ali niti SDP domenu na demokraciju. Mislim da treba stvari postaviti na način... Na poštenje i nekorumpiranost. Da prepustimo biračima, da birači procjenjuju što je danji domoljublje. Ono što je u percepciji desnice domoljublje, možda to kod birača ljevice nije to percepcija domoljublja. Možda je to posve različito. Dakle, ali je legitimno. Legitimno da Karamarko smatra da je domoljublje ono što zastupa njegova politička opcija, a da je demokracija ono što zastupa Olga Milanović, a birači su ti koji će o tome presuđivati. To sam vas sad pitao jer sam se toga sjetio neki dan kad su naši rukometaši ispali iz borbe za medalju i kad su onako pokunjeni se vratili u Hrvatsku i kad su rekli da niko više od njih nije želio ući u borbu za medalju i pobijediti i da su ostavili srce na terenu i da su ginuli, ali evo, za Hrvatsku i za svoju, ali nisu uspjeli. Onda sam pomislio, evo, šta im vrijedi domoljublje kad nisu uspjeli? Možda bi bolje prošlo da su imali jednog Karabatića koji nije hrvatski domoljub, ali odličan igrač, s njim bi imali veće šanse, recimo, možda postići medalju. I onda sam to htio preniti na političku razinu, odnosno na dužnosničku razinu, gdje isto tako domoljublje jednog dužnosnika nije nikakvo jamstvo da će on dobro obaviti svoj posao u interesu Hrvatske. Dobro, ali mi moramo kad držati, dakle, ja držim kao političar i čak i razine nacionalne, da je aktualna vlada neuspješna. Ja držim da ona u tom smislu... Apsolutno. To ne znači da Milanović nije domoljub, ali on nije uspješan. Ja ne bi stavio kriterij... Dakle, domoljublje ne može biti jedni kriterij za glasovanje. Naravno, domoljublje. Da šta znači? To je patriotizam. Jel? Mene su zvali zbog toga nacionalistom. Hvala Bogu, pa se to promijenilo. Neke teze koje sam iznosio prije 15-20 godina, danas na njima neki kupe poene i vrhnja, a onda su tretirani kao radikalni desni ekstremizam. Međutim, ja držim da će sve više prema izborima će se gledati neki drugi elementi osim ovih simboličkih razina na kojima smo danas, ali još uvijek će Hrvatska glasovati po svjetonazoru i po ideologiji, a jedan dio će glasovati po ovim elementima kojima vi htjeli da ljudi glavno se određuju prema socijalnom statusu, prema ekonomiji. To je vrlo bitno pitanje, ali izbori za predsjednika države sadašnji posljednji su bili ideološki izbor. Je, apsolutno. Slažemo se s tim. I parlamentarni izbori koji su pred nama bit će takovi i na tu kartu igra i Milanović. Dakle, Milanović igra na kartu isto da homogenizira oko sebe ovoga ljevicu koja se suprotstaviće se nedemokratskom HDZ-u, a HDZ se suprotstavlja nedomoljubnom SDP-u. Samo za kraj o tom domoljubu imam potrebu još reći neke. Dakle, još nije izmišljen domoljubometar da bi se utvrdilo koliko voli. S druge strane, neko će reći da su, vidio sam i taj naslov na webu, Kolinda održala lekcije iz domoljublja Vesni Pusić i Milanki Opačić, jer su na saboru, kad je posjetila sabor za vrijeme intoniranja hrvatske himne, njih dvije držale ruke dolje, a ona na srcu. Dakle, ona je njima održala lekciju time što je stavila ruku na srce. S druge strane, ja smatram da je domoljub onaj koji plaća poreze hrvatskoj državi, a onaj koji ne plaća da nije. I još samo treće. Ja mislim da odnos i prema himni i prema hrvatskoj zastavi i odnos prema porezu sve su elementi domoljublja. Dakle, ja mislim da mi bi trebali to malo kvalitetnije i bolje urediti. Ovo je samo manifestacija domoljublja. Kad bi imao utjecaj, ja bi zakonom uredio obavezicanja hrvatskih zastava na nacionalne blagdane. Dakle, ima tu puno stvari u kojima bi mi morali učiti od Amerikanaca koji uče čitav svijet demokracije i to
tome. Da. I nemojte biti nacionalisti, nemojte biti ovo. A Konjić je svaka druga kuća, ima svoj jarbol i na jarbol je američki ovoga barija. No, to su manifestacije. Domoljublje, manifestirati da. Se može svašta. Da, ali platnje pored obavešta. Apsolutno. Sjećamo se Sanadera koji je isto tako držao ruku na srcu i koji je rekao da niko nema pravu reći u ovoj zemlji da Hrvatsku voli više od njega. To nikad neću zaboraviti. Da. A onda vidimo šta je to Hrvatska napravio poslije. Ne? Dobro, tako da pustimo, on je čovjek koji se ne može braniti, koji je u zatvorima, koji još, ima... Mogao, ima pravomoćnu presudu. Dobro, ima pravomoćnu presudu. Ima jednu pravomoćnu. Bit će još vjerojatno. Ima za, za Inu, odnosno... Za, da, ne, oni govorite onima koji se nisu u stanju ovoga braniti, ali... Mi moramo poštivati sudske presude. Usput kad smo kod sudskih presuda. Ali isto Domoljub kaže, ne? Kad smo kod sudskih presuda, imamo još 3 minute. Evo, sutra će se odlučivati hoće li Branimir Glavaš u istražni zatvor. Jeste li bili na dočeku? Nisam bio dočeku. Uspio sam baciti pogled na njihovoj televiziji. Gledao sam dijelom. A čujte, ništa neočekivano, očekivao sam impresivniji doček, spektakularniji, nije to bilo nešto na tragu nekadašnjih barata okupljanja. Barata se između 1000 i 2000. Da, tako nešto, to je praktički on 1995. kada je pravio HDSSB, skupio bi na ulici nekad toliko, ali manje je to bitno. Ta masovnost više ne znači toliko. Međutim, ja mislim da on dobar napred posao sam vratio u Hrvatsku. Neovisno što će biti sutra, ja mislim da neće sud izreći mjeru ovoga pritvora. A što se tiče grada Osijeka, Osijek je to dobro. Po mom mišljenju dobro da se Glavaš vrati u Osijek, da se relaksira politička scena u gradu, jer do sada, dok je on bio u zatvoru, HDSSB je startovao 10%. U startu su imali u šakovskom žargonu kulu prednosti. S time se teško moglo boriti, jer je to bila žrtva kao za Hrvatsku, za grad i tako dalje. I onda je s time bilo teško i polemizirati i bori se. Ja mislim da bi jako dobro bilo za našu političku scenu našeg grada, da on bude u gradu Osijeku i da više ili manje bude i eksponiran u politici. Evo, na kraju moram vas pitati za ovu kaznenu prijavu što je jedna od desnih pravaških stranaka podnijela na temelju navodnog Manulićovog intervjua da ste sudjelovali s pokojnim predsjednikom Tuđmanom i Manulićem oko moguće likvidacije nekih recimo Ante Paradžika pa i Dobroslava Parage koji se izvukao. Gledajte, to je tako strašno da sam ja bio šokiran da me itko od novinara tražio za komentar, jer to je toliko suluda konstrukcija od tog čovjeka, ja neću ni ime spominjati jer on to ne zaslužuje, da sam se ja križao lijevom i desnom rukom. Dakle, ja tu nemam šta komentirati. Tu će imati naravno pravosudna tijela ovoga posla oko takve jedne kvalifikacije. Ja sam mogu kazati da je Ante Paradžik hrvatski vitez, moj prijatelj. Ja sam imao prekratko vrijeme, nisam imao sreću da ga jako dobro poznam. Mi smo se samo godinu dana poznavali. Poznali smo se 1991. godine, on je ubijen 1992. godine i nisam imao, kažem, nažalost priliku da njega učim i da se razvijam politički. Ja sam ga naslijedio na mjestu potpredsjednika stranke i šefa ratnog stožera Sozera Hosa. Njegov bi tada žele nedavno još jednu tragediju i bilo kakva rečenica oko toga bila bi, ja bih rekao, kaljen uspomenu na Antu Paradžika. Ja to ne želim. Evo, za kraj, predsjednik ste stranke koji ima skraćenicu desno. Da. Očekujete to nešto? U očekujemo na parlamentarne izbore. Idemo na parlamentarne izbore. Sve ćemo snage, najveće ćemo snage skoncentrirati na 4. izbornu jedinicu, gdje držimo da i zbog ugleda i rejtinga koji imam kao osoba i kao organizacija ovdje, da ćemo osigurati 1 do 2 saborska zastupnika ovdje, a da li ćemo još po Hrvatskoj što učiniti, vidjet ćemo. U svakom slučaju će se glas desno čuti u Hrvatskom saboru. Hvala lijepo na gostovanju. Hvala na pozivu. Vama, poštovani gledatelji, vidimo se, to jest gledate nas u ponedjeljak u Vrućoj liniji i u broj, što su Feralovci povremeno pisali, svojedobno pisali. Nek njih više nema, pa neka, pa meni lakše. Meni je žao što ih nema. A meni je drago da ih nema. No dobro, o tome ćemo drugom emisijom. Doviđenja.